Nek se svi Bogom blagosloveni, neka nam je srećen ovaj divan i blagosloven praznik, a posebno našoj djeci kojoj se danas ovdje mnogo radujemo. Imamo izuzetnu čast, radost i blagoslov da je ovdje sa nama naš sugrađanin, brat, prijatelj, otac Gojko Perović, koga svi dobro znate, koji je došao iz Podgorice, da nas blagoslovi, da nam kaže svoju prazničnu besedu povodom ove naše litije i današnjega praznika Vaskrsenja Lazarevo u ovoj drevnoj svetinji, gdje bi ljepše ako ne ovdje. Oče Gojko, hvala i izvoli da nas naučiš i blagosloviš. Izvoli. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Hvala Oče Obrene. Dragi Novljani, lijepi grade, lijepi dane, slava Bogu na jednome i na drugome, kako se ljudi koji naizgled žive od danas do sutra, kako se okupljaju i kako kreću na put. Put koji naizgled ne nosi nikakvu zemaljsku dobit. Nismo pošli ni na kakvu pjacu, ni u preduzeće, ni na kakav zemaljski skup, nego smo pošli da slavimo Gospoda Boga. I dobro je da to radimo. Nijesu ni one litije kojima smo hodili prije nekoliko godina, nijesu ni one slučajno tako sjeli neki ljudi pa smislili kako, nego je to vječni obrazac, vječni način kako se ljudi kreću za Bogom. Kako idu za Bogom i kako idu da dočekaju Boga koji dolazi. Današnji praznik, braćo i sestre, Lazarevo Vaskrsenje iz mrtvih, predstavlja veliki događaj samim tim šta se desilo. A još je veći događaj i Vaskrsenje Lazarevo i ovo što mi večeras izobražavamo i što ćemo sutra proslaviti, ulazak Gospodnji u Jerusalim, kada je izašlo, što bi se reklo, i malo i veliko iz Jerusalima, da ga dočeka pozdravima koji su zapisani još stotinama godina prije nego što se Gospod rodio u Bitlejemu i prije nego što su se rodili i ovi koji su ga tako pozdravili. Ne može biti čudnija stvar nego da činimo nešto što je zapisano da će da se desi stotinama godina prije nas, a da mi samim tim toga nismo svjesni, nego da smo prosto kao neko oruđe u Božijim rukama ili kao da smo Božiji saradnici na nekom Božijem djelu. Ono što je predviđeno da se vjekovima iz usta starozavjetnih proroka, da će doći spasitelj, da će ući na Magaretu, da će ga dočekati masa, da će ući u sveti grad, da ga neće prepoznati kao cara, da će ga izdati za 30 srebrenika, da će biti razapet, prebijen da može svaku kost svoju izbrojati, ostavljen od svih ljudi i prijatelja, da, tako je, brate dragi, mladi, i da će vaskrsnuti u treći dan. Sve je to bilo rečeno stotinama godina, 1000 godina prije nego što se desilo. To prvo. A drugo, kad je Gospod krenuo da propovjeda, mnogi su ga pitali kad ćeš u Jerusalim, kad ćeš da se pokažeš ko si, ajde reci ko si, ajde reci što si došao. I tu se desilo jedno malo proročanstvo gdje je Gospod govorio, nije još moje vrijeme, sačekajte još malo. Pa jedna godina, pa druga godina, pa tek treće godine je Gospod krenuo u Jerusalim na stradanje. I jedno i drugo, draga braći i sestre, i jedno i drugo nam govori veliku istinu.
da ono što je Gospod planirao ne biva bez kad Gospod odredi da će biti. Dobra je to pouka, jer smo često obremenjeni nekim našim nestrpljenjem. Izbilja kad čovjek uđe u Savinu, u portu ovoga manastira, kad dođe kod grobova naših bližnjih, naših roditelja, naše djece, samo tu može da osjeti neki mir. U Savini nema nestrpljenja. U Savini je sve potamano. U Savini i ptice pjevaju tako kao da ih niko ne tjera da pjevaju, nego kao da je to nešto najnormalnije, ko što ide talas za talasom, tako ptice pjevaju u Savini, tako se lišće i granje u Savini povijaju, sve je u ritmu vječnosti. Ali to nije nekakav umjetnički osjećaj. Lijepo mi je u Savini. Nego je ovdje kanula kap nebeskoga carstva, a kakve to veze ima s nama? Pa mi smo putnici za nebesko carstvo. Mi smo se rodili da bi tamo stigli. Mi se nismo rodili da bi ovdje vječno živjeli. O tome jesu, o tome govore grobovi naših predaka. Gdje se god okreneš, simbol da smo putnici, da smo ovdje privremeno. Skoro sam bio na jednom ostrvu, pa pitam ljude kako vam je ovdje. Oni kažu pa lijepo nam je, nego nekako smo ovdje sve od danas do sutra nešto. Pa ja kažem pa taman lijepo, tako bi trebalo da se osjeća svaki čovjek na planeti Zemlji. Od danas do sutra. Jer nas je Bog stvorio za nešto više. I zato je ostavio kao obrazac proslavljanja imena Božijeg ovu litiju. Da se krećemo, da ne stojimo. Kad se čovjek kreće u litiji, nema kada misli što ga čeka jutro i što je bilo jutros. On mora, ako je krenuo slaveći ime Božije, ako nosi ikonu, ako ide za sveštenikom, ako ide za časnim krstom, ako se pjevaju pobožne pjesme, taj čovjek mora stići gdje je krenuo. Nema stajanja. Ako smo i stali u litiji, stali smo da se bolje Bogu pomolimo i da što prije idemo naprijed. To što bi rekli fizičari od tačke A do tačke B, ovo zbilja je kretanje koje se ne zaustavlja. I kad dođeš u svetinju, gdje si došao? Došao si na mjesto gdje si ispunjen Božijom porukom da se spremamo za jedan veliki put koji se ne završava. Zato je litija na cvijeti, litija u oči Hristovog vaskrsenja, litija u oči Hristovih stradanja, da se podsjetimo zašto nas je Bog stvorio i da se podsjetimo zašto je veliki praznik ovo za što se spremamo 7 nedjelja vaskršnjega posta. Vječni život, za to smo stvoreni. Da bi vječno živjeli, da ne bi nestali, da ne bi prestali, da ne bi bilo da nas nema i da nas nikad nije bilo. Stvoreni smo da živimo vječno pred licem Božim. O tome nas uči svaka gospodnja riječ. Kad kaže Gospod ljubite jedni druge, pa ne bi mogao čovjek da ljubi jedni druge ako bismo samo gledali što je ko kome rekao i što je ko kome uradio. Stalno bismo jedni druge potezali šta si ti ono meni rekao i kad ćeš mi vratiti one pare i kad ćemo se razračunati oko onoga što je bilo. To bi nas prišarafilo pri ovu zemlju i mi bismo bili kao neke letve ili kao neko kamenje ili kao neki stubovi. A Gospod kaže oprostite jedni drugima. Što je bilo, bilo je. Zašto to Gospod kaže? Pa nije Gospod neki slabić. Niti Gospod hoće da mi budemo neki slabići. Da eto tako praštamo jedni drugima jer nas nije briga ni za što. Nego zato što nemamo kad jedni drugima prigovarati međusobne mane. Moramo da idemo naprijed. Zato nas je Bog stvorio. Zato je Gospod vaskrsao iz mrtvih prvo Lazara,
A onda kad je onaj narod čuo da je vaskrsao Lazar, kako kaže evanđelist, došli su ljudi u Jerusalim svakako na praznik u velikome broju, ali kad su čuli da je vaskrsao Lazara, došli su neki da čuju da vide Isusa, neki da vide Lazara, a neki su došli da završe sa Hristom, jer su rekli, ovaj ovako nastavi, mi nemamo što više s ovim narodom, ovaj će čitav narod povući za sebe. Hoću da kažem, posle jutrošnjega događaja više nije bilo neopredjeljenih u Jerusalimu. Neki su išli da uhapse Gospoda, neki su došli da mu se poklone, a neki su došli da vide zbilja li taj Lazar živ. Ili vam to neko priča, neku priču. E, pošto se čitav grad digao na noge, onda je došlo vrijeme da Gospod učini što je namjeravao godina. Da to ne bude nešto skriveno, da to ne bude nešto, pa čini mi se da sam vidio i tako dalje. Nego se čitav grad ispunio. I naravno, znate za onu priču, narod je vikao blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje. Nije bilo nijednoga koji nije bio prijatelj Hristov toga momenta. To je ono što bismo rekli savremenim jezikom referendum, izbori nekakvi, plebiscit. Što misli narod? Svi su za Hrista. Posle 5 dana, što misli narod? Rasli ga. U međuvremenu se desila neka druga kampanja. Neki drugi ideolozi i političari su narod objasnili da onaj koji je dočekan kao car treba da bude ubijen. A narod, što bi se reklo ovdje, iza glasa. I onako i ovako. Naravno, Gospod ne mari što mi ljudi smo, što bi se reklo, kvarna roba. On ide da završi posao koji je predviđen vjekovima prije nego što se, kako rekao, rodio u Vitlejemu. I toliko je siguran da će taj posao da uspije. Nema pomena, braćo i sestre, u tim momentima da će biti neki manastir Savina kod Herceg Novog, da će biti Herceg Novi, da će biti ova Litija, da će čitava Evropa biti hrišćanska, da će vladari u Dutli, Zeti, Crnoj Gori, Raškoj, Srbiji, svi biti hrišćani vjekovima. Ne bavi se Gospod tada ti. On završava svoj posao. A koliko je taj posao dobar i blagosloven, pokazuju vjekovi poslije toga. Nema duše koje se nije dotaklo to Gospodnje stradanje. Nema ljudske duše, što bi rekao jedan profesor nedavno kad sam pričao s njim, kaže, ateisti, svaka čast, poštujem ateisti, ali ateisti najviše pričaju o Gospodu. Šedi sa trojicom ateista, zasto odmah će protiv vladike, protiv popova, protiv crkve i tako dalje. Prosto omiljena tema, Gospodnje stradanje. Još čudesnija tema, Gospodnje vaskrsenje. I dok je svijeta i vijeka, ljudi će pred tom temom stajati zapitani, isprovocirani, pokrenuti. Lijepo je vidjeti večeras pred ovim svetim hramom ovu djecu koja se kreću u Litiji, jer djeca, osim što se kreću, djeca i rastu. Kako ide na pjesma? Skoro je otac Rafailo citirao jednu pjesmu iz naših školskih dana, ja ću jednu drugu. Sve je stalo, samo djeca rastu. Svi smo bili djeca, ova djeca će biti ljudi, koji god čovjek se rodi, rodi se da bi rasto, da bi se razvio. I zbilja oni najzreliji ljudi, najiskusniji ljudi, njih ćeš najprije čuti kako kažu, da sam juče umro, ne bi vjerovao ovo što danas čuo. Samo neko momče od 20 godina ili 30 može da kaže, ja sve znam, ja sam diplomirao, ja sam završio školu u roku, ja sam menadžer, ja sam profesor, ja sam, ili ne znam, neku i neku stranku i tako dalje. Neko je osvojio nešto, neku medalju. E pa ako je mlad, možda ćeš ga čuda kaže, e ja sad sve znam. Ali ovaj stariji će da kaže, pa ja tek sad znam da ništa ne znam. Okle to? Pa zato što je Gospod nas stvorio da ono najbolje
za šta smo stvoreni, to nas tek čeka. I ne dolazimo mi na ovo groblje da bismo plakali. Ne dolazimo mi na ovo groblje da bismo gledali tužnu sudbinu ljudsku. Mi ovo groblje prije svega, lijepo nam je jer je sađeveno oko svetinje uspenja Majke Božije, a to je praznik koji svjedoči o Hristovome vaskrsenju. Pa u svjetlu toga vaskrsenja ovo nijesu grobovi propasti i truleži. Ovo su prozori u Carstvo nebesko. Ovo su svjedoci vječnog života. Zato se mi ovdje umirimo na ovome groblju. Često puta ožalošćena porodica na ovim grobovima kaže, ja ovdje ne mogu plakati. Isplačem se kući, isplačem se često puta kad se nečega sjetim, a ovdje ne mogu da plačem. Pa ne možeš da plačeš kad je sve natopljeno Hristovim vaskrsenjem. I zato je prava destinacija svake novske litije, što reče otac Obren, jedne godine stople na Igalo, jedne godine stople na Belavistu. Svake godine treba doći do hrama koji svjedoči Hristovo vaskrsenje i do groblja koje je sađeveno oko takvoga hrama, da bismo bili pravi hrišćani. Prvi su se hrišćani okupljali na grobljima, prvi hramovi su bili na grobljima, prve hrišćanske katakombe su bile mjesta gdje su sahranjivani prvi vjernici. Što na grobljima? Pa zato što za hrišćane smrt nije bila nikakav bauk. Smrt je bila mjesto dokaza Hristovoga vaskrsenja. Neka vam je na zdravlje i na spasenje i ovaj lijepi dan i sutrašnji dan Hristovoga ulaska u Jerusalim, i neka na zdravlje i na spasenje dođe ova nedjelja Hristovih stradanja, na kraju koje ćemo, ako Bog da, dočekati najveći, najsvjetliji crkveni praznik, vaskrsenje Hristovo. Hristos vaskrse! Hvala našem dragom Otcu Goliku na ovim divnim blagoslovenim riječima kojim nas je naučio i poučio i utvrdio u vjeru vaskrsloga Gospoda. A dok se sada budu postavljala ova naša djeca da nam izvedu jedan program, ja se zahvaljujem ocu Makaru i njegovom bratstvu ovdje koji nas uvijek lijepo primaju i blagosiljaju kao dobri oci koji se mole za nas, za sve nas ovdje koji živimo u ovome gradu i šire, gdje se okupljamo ovdje kao oko jednog lijepog i blagoslovenog gnijezda. Hvala im na tome.